Ako spustiš prst više od 5 puta, onda imaš stroge roditelje. Spusti prst ako ti roditelji ne daju da se zaključaš u svoju sobu. Spusti prst ako su ti roditelji nekad oduzeli telefon. Spusti prst ako te roditelji tjeraju rano na spavanje. Spusti prst ako ti roditelji određuju koje igrice smiješ igrati, a koje ne. Spusti prst ako ne smiješ koristiti telefon više od 3 sata dnevno. Spusti prst ako moraš raditi domaću zadaću čim dođeš iz škole. Spusti prst ako ti roditelji ne dozvoljavaju da prespavaš kod prijatelja. Spusti prst ako tvoji roditelji provjeravaju tvoje poruke na telefonu. Spusti prst ako ti treba dozvola od roditelja da izađeš van sa drugom osobom koja se pojavi kad stisneš share, zatim more. Spusti prst ako ti roditelji brane da imaš momka ili djevojku. Napiši u komentaru koliko si puta spustio prst i zaprati za još ovakvih videa.